svi. Dobro, tekli sve jedno nastavlja mazati apsolutno sve po redu. Ove sezone 5 golova, 4 u prvenstvu, 1 u kupu, 1 asistencija plus ovaj slobodnjak koji mu je na kraju oduzet, to jest upisan Ivušiću. Šta bi rekao, Teklić na zimu ostaje li u Varaždinu ili ide negdje? Uopće, mislim, zanimljivo je pratiti Teklića na društvenim mrežama gdje onako podjednako možemo reći su, ja neću reći, moram, ajde, birat ću riječi na neki način. O, oh, Lea. Ma marš. Ovaj, njegove objave koje, Teklić objave koje šera na društvenim mrežama, na primjer na Instagramu, su dosta vezane uz tipa, ajmo reći da citiram, nije da točno citiram, ali tipa neka fan page stranica Hajduka objavi kako su Nikoličius, Jakobušić i sva ostala družina pogriješili jer su Teklića pustili, on to šera. Da. E, vidim da se smiješ. Hoćeš reći da mu to nije pametno? Pa nisam baš 100% siguran. Je li to u stvari neki znak da bi možda, stvarno se Teklić mogao vratiti u Hajduk? A ne znam, mislim da je to pitanje za Varaždina, ne za nas dvojicu. Varaždin treba pustiti Teklića ili u Hajduk, ili u Dinamo, ili u nekoga ko će ponuditi neku cifru za njega. Mislim da nije uopće sporno za koga on navija i da bi se on želio vratiti, da čovjek želi biti protivac Hajduka u kontekstu Hajduka i toga. Neki dan je Šrijeventi koji je da izjavu, zaboravio se. Neki bivši igrač Hajduka je dao, Petar Bosančić je dao izjavu, pa naravno da bi se htio vratiti u Hajduka. Naravno da bi ti htio, a bi Hajduk htio. Konkretno vezano uz Teklića, mislim da je ova njegova polusezona fantastična. Mislim da čovjek ono što odrađuje na utakmicama, da je to van svake pameti. Ono, važnost njegova koju ima u Varaždinu je ogromna, njegova kvaliteta u stvaranju viška, u proigravanju suigrača, u dolasku u šanse je nevjerovatna i vjerojatno je... Tu želim znači odmah disclaimer, da razdvojimo pojmove, ne najbolji i nije on najbolji veznjak lige, ali najopasniji veznjak lige, lik koji najviše prijeti, koji najviše stvara opasnost po suparnički gol i to radi na jednoj bolesnoj razini. E sad, bili on to radio isto u Hajduku, u Dinamu, u Osijeku? Vjerojatno ne. Primjer Pikija Lovrića u Gorici, primjer kad ode u Osijek, volumen padne sa padom volumena, pada i efikasnost, a onda ti se nakači da moraš odigrati neku obranu koju ovdje možda i ne moraš, da više nisi toliko dominantno alfa dog u ekipi i onda sve to skupa vuče prema tome da ti je učinak u maloj momčadi bolji nego u velikoj. Hajduk ima sad u kadru takvih primjera. Ima Kalika koji je puno manji učinak imao u Hajduku nego u Gorici. Ima Emira Sahitija za kojeg istaknuli smo ga na utakmici protiv Dinama, ali usporedi ono što je on davao u Šibeniku. Kad je igrao u Šibeniku, čovjek je bio naš, ono što u Engleskoj kažu electric, znači lutko struja, prolazio je, stvarao je višak, dominirao je utakmicama. Tako da ono, nije da uvijek taj kontekst može biti prenesen. Mislim da će Varaždin pokušati zadržati Teklića do kraja sezone. Mislim, glupo je govorio imperativno ako dođe dobra ponuda, ali ono što sam ja čuo da je ponuda već bilo, da je Varaždin već imao ponude i da ih je odbio. Tražili više novaca
Ne znam, ali mislim da će te bolje ponude moći dobiti prije na ljeto nego na zimu. Na zimu se traže specifični igrači, a nije nešto, nije, Teklić nije specifičan, Teklić je samo dobar. Hrvoje Frankić kaže, pozdrav svima, ukoliko Hajduk vrati Teklića, mislite li da ima mjesta u prvih 11 i na kojoj poziciji, odnosno ulozi? Šta ti misliš? Da ima. Da ima. Na kojoj poziciji? Bilo gdje u veznom redu. Mislim da je bolji od... Na zadnjem vezi. Bilo gdje, doslovno. Mislim da je bolji od bilo... Na zadnjem vezi. Bilo gdje. Mislim da je bolji od... Mislim drugi. Ja mislim da je on trenutačno bolji od bilo kojeg vezog igrača. Ne, ovo je tek prva. I pri kraju. Mislim da je bolji trenutačno od bilo kojeg drugog veznog igrača. Ja mislim da on ima samo jednu opciju u Hajduku. To je ako će Hajduk igrati 4-3-3, znači da Fossati da bude zadnji veznik, Krovinović da je tu na lijevoj osmici, a da je Teklić na desno. Da. Znači da Hajduk igra u toj 4-3-3 formacije. Da. Sad pitanje, šta će Krovinović, Teklić i Fossati moći braniti? Hoće li moći dovoljno prostora pokriti? Traži li to da presložiš obranu pa da igraš sa tri stopera? Kako će ti to utjecati na sve drugo? Mislim da ima mjesto u Hajduku, ali da nije baš to toliko jednostavno. Jer ono, Krovinović donosi konkretne stvari, mislim da ni Krovinović ni Teklić ne mogu igrati zadnjeg veznog, da je to puno previše prostora koje trebaju pokriti i da Teklić nije koristan kad igra sa druge strane centra. Znači kad igra 60 metara od suparničkog gola, nego kad igra 20 ili 25 metara od suparničkog gola. Tako da ono, mislim da nije to baš, da nije baš toliko univerzalan koliko si ga ti predstavio. Dobro, ja sam malo pretjerao, složim se. Ali sviđa mi se ovo tvoje 4-3-3, Krominović lijevo, Teklić desno. Yeah.